Dobra večer, da li me sada čujete još jedanput. Evo, odlično. Moje ime je Balint i večeras ću ja voditi ovaj webinar. Drago mi je da me dobro čujete, drago mi je da nas je toliko. Večeras je odličan dan za webinar, ponedjeljak je na večer. Kao što smo i najavili u Facebook grupi svaki ponedjeljak u 20 sati. Rusi ne mijenjaju sat pa se kod njih to malo poremetilo, zato je službeno ostalo 19 sati. Međutim, sljedeći tjedan mislim da će to ispraviti, to se svaki puta e, događa. A možda se i mi opametimo pa nećemo mi mijenjati sat, tako da ne dolazi do e, zbrke. <hlaski> Ovaj video što sam vam ovdje sada stavio, ne morate ga sada gledati, ali evo, htio sam da oni koji večeras slušaju ovaj webinar dobiju jedan prekrasan video koji je neki dan izašao, možda ga je netko i vidio. Ima i mađarske titlove, pa eto oni koji znaju mađarski ili ako želite nekome poslati, to će još pomoći. Novi je video, sve sa realnim slikama, novim snimkama, tako da Skyway se trudi da nas uvijek obraduje novim stvarima. I drago mi je da nakon toliko godina rada u marketingu sa raznim američkim, njemačkim, mađarskim, slovenskim kompanijama, evo jednom radimo i sa jednom bjeloruskom kompanijom i ono što je dobro da sve funkcionira. Što je Skyway i koje su sve mogućnosti? Pa rekao bi da ovdje ima više sati toga za pričati, može se pokazati izuzetno mnogo materijala na internetu, od YouTube videa, od nekoliko službenih web stranica, pa i našeg u našem Skyway Capital back office Isto možemo naći nove informacije. Trudimo se u Facebook grupi Skyway World isto postaviti nove informacije. U zadnje vrijeme je bilo dosta putovanja, pa je eto možda malo manje informacija bilo, ali kao što i vidite, E, jako mi je drago puno novih lidera, e, novi masteri i to je super je, fantastično zato što posao odlično funkcionira. E, imamo danas i neke novosti, pa možda da krenem prvo sa novostima, bez obzira što ima danas i novih ljudi. Ali, evo ovako, što, e, najviše novosti se događaju e, u, svijetu, u Skyway svijetu. E, novosti su stvari to da e, u Kini imamo tri nova zaštićena patenata, e, već na ona tri što smo imali. Zatim, e, u Japanu e, četiri nova... E, e, no, nove registri, registracije e, industrijskog dizajna to je isto jako važno u japanu je to bilo e, teško i dobiti e ovo je baš za japan certifikat ako netko zna japanski može i pročitati a mi ostali ćemo samo e, gledati e, nedavno je izdano 11 potvrda o intelektualnom vlasništvu industrijskog dizajna u EU. Tako da imamo i kod nas. A ono što je interesantno, a to je da u Indoneziji se projektira 10 prioritetnih projekata i potpuno su podržani jer je tehnologija stvarno prihvatljiva za ulaganje. Evo što je rekao jedan visoki dužnosnik tamo u Indoneziji kao najveća arhipelagična zemlja na svijetu Indonezija treba transportno rješenje koje ne samo da donosi ljude i logistiku nego može isporučiti komunikaciju s optičkim vlaknima u čeličnim tračnicama Opskrbu vodom, plinom i nekim vitalnim materijalima koji mogu biti isporučeni sa Skyway čeličnim tračnicama. Evo ima još e, dosta toga, ali Skyway već ima popis od 10 najboljih projekata u Indo, Indoneziji. Znamo kako je Indonezija e, otočna zemlja na sve strane i e, Skyway ima tamo otvorio i ured. Osim u Indiji tako i u Indoneziji, gospodin Viktor Baburin koji je drugi čovjek kompanije, on je uglavnom Moskva, Indija i Indonezija u, u, u tim državama je non stop, tako da pregovori se vrše svakodnevno, svakodnevno nam se javljaju, novi interesenti, tako da osim u Australiji gdje je nedavno potpisano četiri nova projekta u gradu Adelaide, tako znači i ove zemlje. Uskoro očekujemo opet posjetu iz Brazila, zatim posjetu iz Uruguaja, i južna Amerika će isto e, početi, znači pripremaju se ponude i potpisivanje ugovora. Ne samo tamo, nego i u našim krajevima. Vi znate da sam bio kod gradonačelnika grada Zagreba, grada Splita. Obavio sam informativne razgovore Predstavio sam e, naš plan, uskoro ćemo obaviti takve razgovore i u Banja Luci, vjerojatno i u Sarajevu, e, zatim u Crnoj Gori imamo sada jednu pripremu i u e, Srbiji, u Beogradu, a mislim da ću sljede, ove subote imati u, sa Slovencima isto jedan takav razgovor i pretpostavljam da će i ovdje biti interesanata. Naravno, kod nas u našim europskim zemljama se za dozvole malo duže čeka, projekti da bi saživjeli i krenuli mogu potrajati od godine pa i do pet godina, sve ovisi o regulativi određenih zemalja. Isto tako imamo projekte koji su isprojektirani u Slovačkoj, zatim u Mađarskoj, onda Bjelorusiji, naravno Turskoj u jedinim arapskim emiratima, Mongoli i kao što znate ministar transporta Rusije je posjetio od 3.10. sajam u Minsku u Bjelorusiji i obećao da će sa svojom delegacijom posjetiti Marinu Gorku i Eko Tehnopark. <clears throat> Tako da će se i za njega isto pripremiti i to će biti uh, jedan od uh, ministara koji je također posjetio Eko Tehnopark. <clears throat> Ja često znam razgovarati sa ljudima. Ljudi naravno kada nemaju informaciju, imaju određene, određena loša iskustva i razmišljanja i onda mogu reći i pozitivno, mogu i negativno reći u našoj kompaniji. Ali ako mi imamo video dokaze na YouTube, slike da su ministri. Pojedini zemalja došli u ekopark, imamo dokaze da su potpisali ugovore o ciljanim projektima. Dakle, žele ovu našu tehnologiju, žele koristiti, žele svojem stanovništvu dati ovu tehnologiju. Vidite da sada sve više realnih slika pokazujemo, sve manje vizualizacije, iako ćemo vizualizacije raditi za Zagreb i za Split, vjerujem i za ove ostale naše gradove, sve, sve postaje ne više futuristički, nego postaje stvarnost i postaje današnjica, a znamo da je u Minsku, baš u gradu, tvornica proširena za proizvodnju unibuseva i unibajkova, i uskoro se čeka jedno veliko skladište da se preuzme to se sada gradi i to će biti dovoljno za sve europske projekte u pripremi je izgradnja jedne velike tvornice u slovačkoj koja će također opskrbljivati sve ove europske projekte zašto naglašavam europske zato što će uskoro u europi isto početi čim se riješe papiri početi realizacija i gradnja a naravno u indiji već je sve poodmaklo tamo se radi o vrlo velikim projektima i papiri su uglavnom već i riješeni sada se čeka da se isfinanciraju projekti pa će i tamo isto krenuti gradnja. Ovdje na ovoj slici možete vidjeti da Skyway jedno jedinstveno rješenje prometa koje osim što ne zagađuje okolinu, prijatelj je prirode, životinja jer svi ostali ne brinu o tome. Znači ako imamo zračni prijevoz znamo koliko samo jedan avion kad se popne na 10.000 metara koliko ostavi zagađenja iza sebe. Željeznički prijevozi znamo koliko uništavaju i prirodu i okoliš. Uništavaju životinje, posebno u Australiji Klokane. I tako da možemo tu nabrajati jako, jako mnogo stvari za koje je Skyway jedinstven. Ono što je najbitnije da imamo jednu potpuno novu tehnologiju koja je između željezničkog i zračnog prometa, dakle, a potpuno znači ekološko čisto i to je, to je jako važno jer ostali ko, da tako nazovemo navodnicima konkurencija ona uopće ne brine za ekologiju i to su pogoni na neke izvore sagorjevanje motora, znači ili dizel ili benzin ili nešto drugo koriste, a kod nas će sva vozila ići na električni ovaj pogon. Zato je i bez problema dobivena ova certifikacija u Europskoj uniji. Dakle svih 11 potvrda imamo i danas je već osim što su dobili dozvole za gradnju, za certifikaciju, kompanija sada ima već dosta toga pripremljeno i nesmetano može raditi i graditi. Dakle, jedna potpuna nova generacija transporta, sa kojom možemo ići naprijed u budućnost i možemo biti ponosni da smo dio, odnosno da smo suvlasnici ove kompanije. Gospodin Anatolij Eduardović Junicki je prvi čovjek ove kompanije. Njega sam imao prilike upoznati prvog i drugog 7. ove godine kada smo bili u Ekotehnoparku zatim drugi dan u Minsku kada je održao jedno predavanje, za nas šesto, i tamo je u tom kratkom predavanju pokazao da je osoba koja je stvarno čitav život uložila 39 godina u ovaj projekt, prije 16 godina su počeli testiranja. Uglavnom to je bilo u Rusiji pored Moskve. Tadašnji predsjednik Rusije Medvedev nije vidio neku fantaziju u tome. Znamo da Rusija prednjači sa ima velike zalihe nafte, tako da njima to nije odgovaralo. Međutim, on je dobio zeleno svjetlo od vlade Bjelorusije, tako da je i sadašnji dobar prijatelj sa predsjednikom Lukašenkom. Inače, je akademik. I onda su u EcoTechnoParku u Marine Gorki, 65 km od Minska, prije tri godine odlučili izgraditi jedan, jedan takav park prezentacijski park gdje će moći predstaviti čitavom svijetu svoje projekte zato je trebalo dosta novaca i mi znamo da ako imamo neki projekt i odemo u banku da nam banka neće samo tako dati više stotina milijuna dolara. Bilo je tu razgovora sa velikim investitorima, uspjeli su nešto skupiti, ali opet je trebalo još dosta toga bilo je razgovora sa kompanijama, ali naravno sve velike kompanije su htjele prvo vidjeti kako to stvarno izgleda, a opet oni koji su bili zainteresirani su htjeli uzeti većinski dio vlasništva, na što junitski nije pristao jer zna da bi i ovaj projekt onda prošao kao što su prošli neki projekti ekološki znamo koliko je električnih automobila stalo sa proizvodnjom zato što ih je netko kupio i stavio u ladicu. Unitski je htio to napraviti na svoj način i meni je jako, jako izuzetno drago da je to tako. Oni su odlučili investiciju sa crowd investing i ukupna imovina kompanije 2014. godine kada su otvarali kompaniju u Londonu. Procijenjena je na 400 milijardi američkih dolara i od tada kompanija puno puno više vrijedi jer znamo da sada imamo preko 110 ciljanih projekata potpisanih, imamo eko park izgrađen i tako da je to stvarno jedna super fantastična ideja da su tako i krenuli. Osnovali su tri brokerske kuće, jedna brokerska kuća je Skyway Capital koja radi putem preporuka i sa malim investitorima. Napravili su pakete dionica, izdali su 60 milijardi 130 milijona dionice za prodaju i napravili su pakete dionica da svaka osoba, svaka obitelj može kupiti najmanji paket od 25 dolara mjesečno i mislim da se to danas svatko može priuštiti. <clears throat> tako je krenula investicija, dali su jedan diskont, jedan popust jer je nominalna vrijednost dionice 1 dolar i tako je odlučeno na samom startu to ostaje do daljnjega, znači to neće mijenjati. Kada budu izlazili na vanjsku burzu, očekujemo da će to biti sljedeće godine, 2018. Tada će vaše dionice koje ste do sada kupovali, koje ćete kupiti, vrijediti 1 dolar. A popust je bio u početku veliki, ali još mi sada imamo jako dobar popust, jer ako pogledamo oni koji su prije 3 godine investirali ipak već 3 godine čekaju na svoj novac a mi koji sada investiramo mi ćemo praktički već za 6 mjeseci ako želimo moći prodati dionice na našoj internoj burzi jer poslije nove godine ćemo znamo da je kompanija odlučila pratiti sve modne trendove i uskoro se uvodi kriptovaluta, tako da ćemo na našoj internoj burzi moći zamijeniti dionice za kriptovalutu koja će biti vani na vanjskoj burzi, a naravno ako je nešto vani onda možemo odmah zamijeniti tu kriptovalutu za e, dolar, e, euro <kliči> ili za Bitcoin ili bilo koju drugu kriptovalutu. Dakle, bit će omogućeno da svaka osoba ako želi već i proda po nižoj cijeni dok kompanija ne izađe na burzi. Naravno da ako netko želi to može ja ne preporučujem ili možda jedan manji dio, ali svako će raditi što želi sa svojim novcem. Kako kompanija bude stasala i počeli se realizirati projekti, ona će isplaćivati dividendu neovisno o tome da li je na vanjskoj burzi ili ne dakle mi možemo očekivati dividendu ne znam da li će u 2018. biti neke dividende jer praktički projekti su potpisani nešto je isfinancirano ali ni, e, nisu još počele velike gradnje. <tak> Tako da vjerojatno ćemo prvu dividendu i dobivati od 2019. godine. Ali pustimo to, sada i onako dividenda u 2018. ako bi bila, ne bi bila nešto značajna, pa ćemo vidjeti onda e, dalje. Brojne diplome su dobivene za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji, Zlatna kočija, koje se dodjeljuju u 80 zemalja. Tu su certifikati o sigurnosti, o projektiranju, o gradnji treće i četvrte razine složenosti. <clears throat> zašto nam Skyway potreban, zašto države, zašto investitori naručuju, zašto nam se javljaju? Zato što je u pola cijene jeftinije izgraditi nego jednu klasičnu željeznicu. Ako ova vozila ne troše fosilna goriva, znači ide se na struju, puno je jeftinije za održavanje. puno su sklopovi E, prilagodljivi ne troše se toliko kao kod benzinskih i dizelskih motora ima, ima jako e, dobru tehnologiju junitski e, kvaliteta materijala je na razini laboratorijskih e, instrumenata i e, tako da će dijelovi biti vrlo vrlo kvalitetni. Svaki investitor koji ulaže u ciljani projekt, mi za sada ne možemo ulagati u ciljani projekt, ali čim ove osnivačke dionice prodamo, znamo da smo prodali negdje blizu 52 milijarde, dakle još je ostalo svega 8 milijardi dionica. Nakon toga ćemo moći investirati u one ciljane projekte za koje investitor koji je naručio nema novaca ili nema dovoljno novaca. Za sada su potpisani ciljani projekti preko 110 sa koje će investitori potpuno isfinancirati, a znamo da ima nekih 55-60 milijardi dolara ciljani projekata koje će se ponuditi i nama, a i E, bit će vjerojatno i novi ciljani projekata koji će biti djelomično financirani. Dakle, kao i mi, tako i svaki investitor e, želi brzi povrat uloženog u ove projekte e, koje se sada e, koji su potpisani, za koji će se početi gradnja, oni su između 5 i 7 godina povrat uloženog, što je fantastično za takve projekte. Što se tiče brzine, od klasične željeznice međugradski promet je 4 do 5 puta brži, potpuno neovisan u vremenskim uvjetima, možemo svugdje koristiti, prepreke nisu, kanjoni rijeka, uvale mora, pustinje, sibirske hladnoće, dakle sve to može e, podnijeti. E, potpuno ekološki, tihi, 60-65 decibila, i ono što je najbitnije, siguran prijevoz. Trenutno ni jedan drugi prijevoz ne može ponuditi jednu takvu sigurnost. Ako pogledamo što se tiče prijevoza, imamo gradski teretni za velike brzine. Što se tiče e, gradskoga, imamo Unibike, Unibike je kapacitet 1 do 3 osobe i Unibike će tako funkcionirati da će svako moći naručiti sebi Unibike ili kupiti za sebe i pošto će mreža se svaki dan sve više i više graditi, vi ćete moći pristupiti vašem juni prvo na određenim točkama, a kasnije vjerojatno ispred vaše kuće, dakle kao što je asfalt povezan, tako će se moći ta mreža povezati kao struja i voda u svakom domu i vi ćete naručiti preko aplikacije vaš Unibike, sješćete u njega, ukucati odredište i Unibike će vas potpuno znači automatizirano odvesti na željenu destinaciju koju ste e, odabrali. E, naravno da to treba i platiti e, prije toga a i za vrijeme vožnje moći ćete e, sebi kupiti e, Skyway coin, dakle to će biti sredstvo plaćanja sa kojim ćete se moći znači, voziti po čitavom svijetu. Znači ukucate odredište, izađe van na gradski, zatim van grada na brzu prugu i tamo Unibike juri od 120 do 150 km na sat. Koju vrstu Unibike budete željeli? Da li za poslovne sastanke, da li za opuštanje, za razgovor. o ne čuje se prekidi u zvuku ne čujemo evo sada će valja biti dobro evo jel ja me sada čujete ne čujemo da ok dakle govorimo o tome da ima više vrsta juni bajkova koje možemo tako koristiti i bit će potpuno sve automatizirano znači evo već sada su naručitelji počeli naručivati ovakve projekte gdje možemo znači, koristiti Unibike. Unibus će zamjenjivati vozila koja služe za gradski prijevoz, a to su najčešće gradski autobusi, oni na dizel goriva, istina ima sada već nešto i na plin, ali još je uvijek zastupljeno preko 90% dizela, zatim zamjena za metroje, trolejbuse, tramvaje, Uh, svi oni zagušuju promet na neki način, uh, osim možda metroa, on ne, ali je on izuzetno skup za uh, izgradnju i naravno i za održavanje. I <clears> oni <throat> busevi, će imati kapacitet od 14 24 48 do 168 osoba i oni će služiti znači za taj uglavnom gradski prijevoz povezivanje otoka i tako nešto slično. Teretni program ili UniCar za prijevoz više vrsta različitih materijala, specijalnih tereta i unibus i Unicar moći će savladavati uspone do 30 stupnjeva, a za velike brzine unispeed će moći 20 stupnjeva i brzina do 500 km na sat. Dakle, potpuno vidjeli ste neškodljiv i prijatelj životinja što je isto jedan veliki adut. Malo nešto o tehnologiju, specijalni kotači koji su namijenjeni za pogon i za kočenje. Dakle, nemamo prijenosa, nema transmisije i kvačila i takvih nekih dodataka. Znači kvarovi su svedeni na minimum. Ako vidimo da je tehnologija vrlo kvalitetno urađena, to znači da će stvarno biti trajni. Osim toga, Skyway namjerava proizvoditi više vrsta dronova. Biće takozvani dronovi roboti koji će moći doletjeti na odredište i u slučaju neke neugodne situacije kvarova, on će to moći otkloniti. Zatim za gradnju. Skyway dionica će se koristiti, evo već su dogovarali to u Južnoj Americi, e, dronove, cargo dronove koji mogu čak i do tone i pol tereta prevoziti. Inače to, će, to je bilo u planu da se radi helikopterima, međutim dronovi su mnogo, mnogo jeftiniji i već sljedeće godine, 7.7.2018. godine u Ekoparku, gdje će biti prisutno preko 10.000 ljudi, moći ćemo vidjeti te dronove kako nam poslužuje pića i donose hranu, znači to će biti demonstrirano od strane skyway -a. Sama tehnika šina je isto drugačija, vidite ima jednu čeličnu glavu, tijelo šine unutra ispunjeno, dakle nije šuplje, betonskom i gumiranom smjesom koja apsorbira zvuk i udarce i čelične sajle koje imaju 260 sadrži i na taj način osiguravaju dugi vijek trajanja ovih šina. Sama konstrukcija je također napravljena tako da ne može dodirnuti znači, vozila, druga vozila koja se kreću na tlu, životinje i ljude i na taj način povećava sigurnost do maksimuma. Znači oni kažu da nikada neće imati tako nesreće, ne mogu biti sudari i to je stvarno ovaj malo drugačije nego što smo do sada mogli vidjeti. Ovo je izvedba sa vjetrenjačama, sa solarnim elektranama koje će proizvoditi struju za pogon. Dakle, konstrukcija skyway dionica može biti i potpuno samostalna, dakle ne mora imati dodatni izvor električne energije jer će se moći, E, samo obskrbljivati sa ovim elektranama. E, moramo znati da se stupovi grade na svaki 200-400 metara, znači za čvrstu konstrukciju, a za viseću konstrukciju 800 ili 1000 metara, tako da ima dovoljno prostora da se proizvede, a... I, on, i to znamo da troše vrlo malo električne energije i na taj način znači su štedljivi tako da će imati po proračunima čak i 70% viška električne energije. Ovo su e, transportni znači za e, europalete možemo graditi na preko rijeka, jezera, mora do 35, negdje pišu 30, negdje 35 metara dubine i na taj način ne, ne postoje velike prepreke, ne moraju se skupi mostovi raditi i jednostavno ukuca da 50 ovakvih kargo vozila otputuje iz tvornice u neku drugu zemlju koja je možda udaljena 500 ili 1500 km, znači krajnje odredište i na taj način je riješio problem dostave, naravno puno, puno jeftinije nego recimo da se to prevozi kamionima, čak između 5 i 8 puta jeftiniji prijevoz. I znamo da teretni program može 100 milijuna tona godišnje samo na jednoj traci prevesti. Kako će izgledati buduće stanice? Znači, vrlo jednostavno, moderno, futuristički, a opet naglašavam, ovo već postoje sadašnjost, jer sljedeće godine ćemo moći vidjeti ovake stanice uživo. Vidimo da iznad juni busevi prevoze 150 km na sat putnike, a međugradski speed odvozi u neke, druge gradove. Isto postoje kombinacije razne da se radi iznad Unibus, pa is, uh, uh, Unispeed, -a ispod Unibus, pa teretni program. Ako dobijemo onaj ciljani projekt. <coughs> preko Kine pa kompletno Kazastana do Europe 5000 km takozvani svileni put tamo će Skyway poslati ponudu upravo ovakvu da iznad ide teretni iznad ide Putnički prijevoz do 500 na sat, a ispod teretni, a to recimo ne mogu ponuditi sa ovako lakom konstrukcijom, i po toj cijeni smo daleko, daleko konkurentni. Od najjeftinije ponude 35 milijuna dolara kineske, pa do 75 do 125 milijuna dolara japanske tehnologije, mi se tu možemo naći između 1 i 5 milijuna dolara po kilometru. <kuh> dakle, što se tiče cijene ne može nam niko konkurirati no vidit ćemo to je ogroman, ogroman projekat, a bilo bi dobro da i njega dobijemo Unispedova ima isto više vrsta, ovo gore je 24 sjedala, Unibus 48, on je predviđeni za prijevoz invalidskih kolica, dakle invalidi mogu isto pristupiti, ući, vrlo lako, vidjeli smo to u Eko Parku uživo i Unibike, prva slika službena sa iz ekoparka 11. mjesecu. Evo vidite, opet naglašavam prijatelj životinja, okoliša, prirode, čak ni jednu žabu neće ovaj, ovo vozilo pogaziti. I evo nas u ekoparku, ja vas pozivam da posjetite ekopark jer onaj koji je jednom bio tamo on je to sve vidio uživo i on nema nikakve sumnje da li to funkcionira da li je to stvarno Evo, neki to i vide pa e, ne vjeruju e, kao onaj vic kada je stari mađarski seljak došao u zološki vrt i vidio žirafu i on kaže ova životinja ne postoji i okrene glavu i kaže to to je nemoguće Znači, nešto i vidim, pa ne mogu vjerovati. Ali Ekopark stvarno je vidjelo je preko 5000 ljudi, preko 150 delegacija na preko 150 delegacija na razini ministarstava, predsjednika republika, vlada republika, tako da i velikih investitora, bankara. Na taj način možemo reći da je to stvarno nešto veliko. Na 35 hektara je to izgrađeno, još se i dalje gradi, još ukupno 40 km ćemo dobiti da se može prikazati već 7.7. ćemo moći uživo vidjeti Unispeed kako Juri obećali su 500 km na sat sigurno, ali pokušat će i dostići brzinu 600 km na sat ovo je slika prvog testiranja u eko parku pa možemo vidjeti i za teretni program evo ovo je isto u eko parku teretni program vidite svako vozilo ima svoj komunikacijski uređaj dakle preko njega se komunicira i na taj način znači, točno idu na određeno odredište to je junitski osmislio već davno sad su njegovi programeri pripremili jedan softver koji će biti u svim tim vozilima i Unibike u bajku i u Unitraku traku koji će moći komunicirati i ovdje možemo vidjeti isto taj komunikacijski uređaj Znamo da Unibike se ne može približiti drugom Unibajku na bliže od 2 metra i na taj način nikada ne može doći do sudara. Unibus, Unibike isto tako znači iste softvere koriste malo unutrašnjost Unibusa pa Unibike, vidjeli smo izvedenice. Ovo je za e, rađeno da možete raditi određene vježbe, vrtiti pedalu, trošiti energiju, a proizvoditi električnu energiju, pa možda skupite i koji Skyway Coin, pa si produljite vaše putovanje. Razne izvedenice možemo koristiti. Evo na ovoj maloj slici možemo vidjeti da Skyway izgrađuje i luke iako smo dobro informirani, dvije luke se ozbiljno zainteresirale u Indiji, imamo projekat za pet luka, ali dvije izgleda su blizu potpisivanja ugovora, a znamo da je to jedan ogroman projekat. Skajeve dionice možemo izgraditi na bilo kojoj izgrađenoj površini, da li je to grad ili međugradski, jer ne zahtjeva puno tla, dođu bušilice, izbuše rupe 8-9 metara u dubinu, postave se nosači, šine, na kraju sklopi se sve i juni se dignu gore i oni već mogu funkcionirati. Zatim imamo i projekt, ovo je iz projekta Abu Dhabi, gdje se možemo, možemo vidjeti da povezuje otoke Isto tako gradit će se pametni gradovi i ovo je isto jedan projekt gdje će se raditi znači, moderne građevine, zatim okućnice sa kućom i sve u zelenilu. Dakle, tu neće biti ništa što zagađuju okoliš, a samo Indija i to znamo da 109 takih gradova namjerava graditi, zato je organizirala velik, jedan veliki svjetski sajam, pozvala je sve ponuđače i junitski je bio tamo pa je dobio diplomu, vidit ćete kasnije sliku. Kompanija je prošle godine u devetom mjesecu odlučila da prikaže svoju tehnologiju javnosti i ni manje ni više na najvećem inotransvjetskom na sajmu u Berlinu smo se pojavili i meni je tada bio prvi dodir s tim vozilima. Upoznao sam i Viktora Baborina gore, prvog čovjeka za komunikaciju i glavnog pregovarača. Zatim su nekoliko tjedana poslije otvorili sajam u Minsk, pa se i domaćoj publici predstavili ove godine 3. do 5. desetog su predstavili i novo vozilo Unicar koje je specifično po tome da ima 48 mjesta, jako lijepo, aerodinamično, ima dosta slika i videa iznutra, osobno nisam još vidio jer je tek sada predstavljeno ali sljedeće godine ćemo svakako moći i to isto vidjeti. Zatim tu su sajmovi u Džakarti, Indoneziji, pa bio je sajam u Indiji i tako da obilazi te svjetske sajmove. Malo o projektima, gospodin Junicki je sa Rod Hukom koji je glavni pregovarač za Australiju, evo čuli smo znači još četiri nova projekta u Adelaide, ali ovaj projekt je od 2012. već u predugovoru i očekujemo da će sada već biti pri kraju. Gospodin Junicki je rekao sada u Minsku da je 95% papira riješeno, i da sad više nema velike preprega samo finese da se počne i tamo graditi u Australiji vrijedan projekt 50 milijardi australijskih dolara u pdf dokumentu imamo specifikaciju toga projekta prvi projekti su potpisani u Indiji to je jedan trilateralni projekt 926 milijuna dolara od grada Ranči pa jugo istočno ima jedna brza pruga 127 km, pa Hazar i Bag, dakle, Indici su se pohvalili da će tisuću ljudi zaposliti, tri godine će trajati izgradnja. Nakon toga je minister transporta Indije posjetio Minsk i Park. tu je rekao prvo 100, kasnije je ispravio da želi 300 do 400 ciljanih projekata potpisati sa skyway -a i mi se nadamo da će to biti sve u 2018. godini što će uvelike pomoći da se izađe na svjetsku burzu i naravno da cijena dionica ne ostane na 1 dolar nego neka se to poveća imamo želju da to ide na 10 15 možda i više dolara tako da sve ovisi o tim projektima ovo smo spominjali Abu Dhabi Dubai 1,5 milijardi dolara vrijedan projekt potpisan, pa je Turska potpisala jedan projekt iz grada do e, skijaške centara koje gradi više milijardi dolara. E, grad Mogilev, vidjeli smo malo prije vizualizaciju, e, o, to je projekt koji je isprojektiran, čeka se isto samo gradnja, vrijednost je nekih 20 i nešto milijardi, milijona dolara. Zatim, rezidencija Dalai Lame, Znamo da je taj projekt bi trebao prvi krenuti u gradnju. Gotovi su papiri, evo čekaju da se isfinancira, da plate na Skyway račun i već su počeli vozila Unibuseve proizvoditi. Dala je Lamu posjeti godišnje milijoni i pol ljudi, a od grada do tamo ima neki 15-16 km izuzetno teške dionice i to žele znači, milijun i pol ljudi prevoziti Svake godine, a to će biti naravno i za Skyway jedna odlična reklama. <coughs> e, zašto smo toliko u e, Indiji? Pa vidimo kako indijci putuju, ima ih jako mnogo, milijardu 300 miliona ljudi. E, znamo da Indija želi postati najjača ekonomska zemlja. E, već je neke stvari odradila jače nego Kina i ide u dobrom pravcu ali naravno sa bez izgradnje novih cesta raznih puteva povezivanja što putničkog što teretnog programa ne, ne može funkcionirati to znamo tako je indija odredila 4,5 milijuna kilometara izgradnje raznih cesta Zatim 109 linearnih smart pametnih gradova. Evo tu je Junicki dobio diplomu za svoje predstavljanje. I na taj način Indija postaje najveće svjetsko gradilište. 50% gradilišta je u Indiji, a 50% u ostalim dijelovima svijeta. Evo, ima tu još puno interesanata kojemu nećemo danas dosta ciljanih projekata i to se svaki dan povećava naravno kako budu bili pred realizacijom tako će nam i otkrivati koji su to projekti malo ćemo sada objasniti koje su mogućnosti za kupovinu ovih dionica. Prvo imamo inotrans pakete, ovo su jednokratni na investiciji od 1000 dolara. Ako prvi puta kupimo dobijemo 90.000 dionica. U ovoj fazi, mi se sad nalazimo u desetoj fazi, već smo negdje 70% u desetoj fazi, tako da očekujemo u 11. mjesecu i 11. fazu. Ukupno ima 15 faza, u 15. fazi će dionice biti 1 naprema 20 do 140. naprema 40. Znači za najveći paket dionica za 1 dolar dobit ćete 40 dionica. Ovdje još uvijek dobijamo puno, puno više. Drugi puta kad kupujemo taj paket 120 tisuća, a treći ili više puta 160 tisuća dionica. Imamo jedan mali paket Business Start, znači dva puta po 300 dolara mjesečno. Taj paket je isplativ, isplativiji ako ga odjednom platimo, jer osim 48 tisuća dionica dobijemo još 9 tisuća dionica plus. Odmah da razjasnim, u svakom paketu koji ima bonus dobiva se dva certifikata. To smo već više puta rekli, ali ljudi zaborave. Znači bazni 48.000 dionica, to će biti jedan certifikat. Ako platite još 300 dolara u roku od 24 sata, dobit ćete drugi certifikat koji je 9000 dionica. Svaki certifikat dobijete od Skyway Capitala, kasnije od Holdinga, to ćemo pokazati. Imamo zatim VIP investicije od 5, 10, 25 i 50 tisuća dolara. Svaka ta investicija, odnosno paket, ako kupimo, dobit ćemo jedno drvo u parku i jedan natpis koji će biti zaboden i u našu čast, znači sa našim imenom. Za 5000 dolara dobijemo 600.000 dionica, za 10.000 milion 400, za 25.000 3.625 i od 50.000 dolara dobijemo 8 milijuna dionica. Ako želimo kupiti djeci koja nemaju 18 godina, dakle od rođenja do 17 pol, možemo im kupiti pakete na rate, 65. 5 dolara mjesečno ili 150 dolara. Svaka ide na 9 rata, međutim isto ima nekih bonusa. Bazni je 49.725 dionica. Ako platimo dvije rate zajedno, znači odredimo to, ima u back office jedan otplatni plan kada naručimo taj paket, znači platimo ja mjesec 130 dolara, onda ćemo dobiti ekstra 7.500 dionica. Ako sve rate platimo na vrijeme, možemo to i odjednom možemo u 9 mjeseci, samo da ne kasnimo. Sistem će nam dodijeliti još 1275 dionica i mali paket od 585 dolara vrijedan dobit će 58500 dionica. Ovaj veći paket od 150 dolara mjesečno iznosi 162.000 dionica i to je dobar diskont jer 120 dionica dobijamo za 1 dolar. Zatim imamo velike VIP pakete na mjesečni otplatni plan. Znači ovaj od 5000 dolara na 10 mjeseci po 500, pa na 1000 dolara mjesečno i 110 mjeseci 2500 i 5000 dolara dobijamo od 575.000 tisuća do 7 milijuna tisuća. Malo je nešto diskont slabiji nego da smo odjednom platili. Onda imamo start pakete, ali to ću pokazati ovako, zato što je u back office -u sada promijenjeno, stavili su ih pod jedno i mislim da je na taj način i bolje, jer dolazilo je do greške, neki ljudi su htjeli jedan pa su uzeli drugi paket i tako dalje. Znači start paket 250 dolara košta i 10 mjeseci otplatni plan. Možemo izabrati na dva načina. Prvi način da dobijemo specijalni bonus od 2500 dionica, da uplatimo prvu ratu, znači izaberemo ovaj za dva investitora, prvu ratu 25 dolara i u roku mjesec dana uključimo dvije osobe koje će uplatiti minimum 25 dolara. Tada ćemo dobiti ovaj bonus. Ako ne želimo nikoga uključiti, izaberemo ovaj za duplo plaćanje i prvi mjesec platimo 50 i onda još 8 mjeseci po 25 dolara. Isto ćemo dobiti 18.750 dionica. Sada, da bi ovaj paket mogli kupiti, moramo ga kliknuti kao da želimo platiti sa karticom, deviznom doznakom ili ADV cashom i on se onda pojavi u našem back office -u. Nakon toga ga možemo platiti sa osnovnog računa main ili bonus računa, već gdje imamo sredstava za plaćanje tog paketa. Dakle jednostavno ne ide prije prije moramo ga naručiti kao što smo radili ovaj prije. Sen, to će vam sponzori pokazati ako budete imali nekih upita za to. Senior paket košta 400 dolara na 8 mjeseci, znači isto tako možemo 8 puta po 50 ili prvi mjesec 100 dolara pa ostatak od 6 mjeseci po 50 dolara 32.000 dionica. Steady paket 95.000 dionica košta 1.000 dolara na 10 mjeseci, znači ili sa dva investitora ili sa duplim, duplom prvom ratom. Ee biznis imamo biznis od 189.000 dionica 1800 dolara je na 9 mjeseci, isto znači kao i kod ovih e, drugih. E, imamo još jednu tablicu na kraju, kada kliknemo na investicijske programe. E, ovdje piše price u dolarima, znači cijena od 15 dolara pa 30 pa 60 i tako do 150 tisuća. Ovo je cijena u rubljima, a ovo je diskont. Diskont je vidite ovdje već vrlo mali, tako da se ispa tu neki 2000 dolara ne isplati kupiti iz tablice. Pa onda vam preporučujem bolje ove akcijske pakete. Nominalna vrijednost, odnosno broj dionica i koliko će koštati sa danom izlaska na burzu. A ovdje sa plus i minus možete odrediti kupiti pakete. Evo ovako izgleda jedna tabla sa natpisom vašim imenom znači jedna jabuka ili kruška šljiva višnja ima raznih voćaka sve smo to vidjeli snimili stvarno su tamo i stvarno postoje kada otplatimo paket ili kupimo paket u cijelosti koji nije na rate u back office u moji certifikati pojavit će se jedan certifikat od Skyway Capitala i taj certifikat ćemo moći isprintati, odnosno skinuti u PDF dokumentu ako ga želite, ali ne morate, nije obavezno. Nakon određenog vremena, u biti svakog petog u mjesecu, novac se iz Skyway Capitala prebacuje u holding tada će vam se prekrižiti i imat ćemo ovako sa crvenog da je novac prebačen u holding. Ako želite, možete naručiti certifikat od Euroasian Real Skyway System Holding, znači to je holding gdje možete za 10 dolara uplatiti i taj certifikat će vam dostati između 2 i 5 tjedana na vašu kućnu adresu. Kada radite verifikaciju vaših dokumenta, ja vas molim i to uvijek molim da dva puta minimum provjerite sve vaše podatke koje ćete unijeti, jer Skyway ne može znati što piše na vašoj osobni, znači ona će kreirati certifikat točno po uputama koje ste vi naveli prilikom verifikacije računa. Dakle, ako je ulica Pere Perića 2, ona će tako napisati. Ako ste napisali Perićeva 2, onda će to biti na certifikatu. Svaki certifikat posebno se plaća 10 dolara ako želite naručiti u papirnatom obliku. Ako ne želite, što nije obavezno, ostavit ćete certifikat, dionice će vam biti u back office -u, kasnije na internoj burzi i onako, Uh, svaki paket više neće imati svrhe, jer ako ste kupili jedan ili pet paketa, sve će se sliti u jedan paket i, uh, i ako ste kupili jedan od 100 tisuća, jedan od 300, imat ćete 400 tisuća dionica, a moći ćete prodavati koliko god želite. Dakle, nećete morati paket prodavati, niti ćete moći, nego ćete vi sami odrediti koju količinu. Možete 26 ili 126, to je vaša volja. Nakon određenog vremena u back office će se pojaviti registar gdje dobijate potvrdu da vam je da su vaše dionice stavljene u registar za izlazak na vanjsku burzu i točno znači od datuma od do koliko je dionica prodano sa potpisom Anatolija Junickog po meni ovo je najmjerodavniji dokaz da vi imate te dionice naravno za svaki paket dionica posebno imate i ugovor na kojemu je oni je dvojezični engleski i ruski koji ćete moći odštampati u bilo kojem trenutku ima jedan mali oblačić Back u back officeu i tamo možete to skinuti. Na www.isin.org zna znati željne mogu se registrirati i provjeriti vjerodostojnost svake kompanije koje izlazi na burzu i koji su na burzi. Tako je i Skyway unutri i možete to vidjeti. Za kraj, malo za razmišljanje. Neke stvari smo čuli, neki su nam se sviđali, neke smo propuštali, neke nismo vjerovali. Evo, ako pogledamo samo prije 7 godina, ljudi su čuli za Bitcoin i mi smo čuli da smo investirali 10.000 dolara, danas bi imali ne 580, jer je Bitcoin danas preko 6, znači 600 milijuna dolara. Naravno, nitko, nisu svi ljudi imali 10.000 dolara i nisu toliko vjerovali, ali sa jedno 100 dolara, da smo investirali u Bitcoin, danas bi imali preko 6 milijuna dolara, ako nismo prodali. U Apple da smo investirali prije 27 godina, kad su ismijavali kakva jabuka, kakvi bakarači, sa 100 dolara, danas Apple dioničari imaju 460 tisuća dolara. Jedan primjer za Skyway. I danas postoje ljudi skeptici, postoje oni koji vjeruju, mi smo ti koji vjerujemo da će to biti. Ne mora biti, znači nijedna investicija nije 100% jamstvo. I ako u banku stavljamo i u zlato, ako stavimo novce, uvijek cijena može otići dolje, uvijek može, mogu biti neki problemi. Ali mi vjerujemo u ovoj projekte, vjerujemo u Unitskom, vidjeli smo da to ide u dobrom pravcu, Vjerujemo da će cijena Skyway dionica narasti na 15 dolara. Da li 2020. ili 2025. ili možda 2000. to danas nitko ne može ovaj znati, ali recimo jedan primjer da bude 15 dolara i mi smo kupili paket od 1000 dolara, platili smo ga 10 mjeseci po 100 dolara, dobili smo 95.000 dionica. Ako to pomnožimo sa 15, u slučaju da nismo prodali taj paket, ostaje nam 1.425.000 dolara vrijednosti dionice. Neka dividenda bude 2% godišnja. To je neki 28.500 dolara ili 2.375 dolara mjesečno sa kojom svako obitelj može danas preživjeti bez obzira u kojoj zemlji, osim možda u Norveškoj, Kanadi gdje je malo skuplje, e tamo će biti malo teže, ali na našim prostorima mislim da 2.000 dolara mjesečno je sasvim pristojno za pristojan život jedne obitelji. Nismo kupili bitcoine, možda netko ko sluša od vas, ima 1, 2, 5. ja znam neke koji imaju i više tisuća, i oni su jako sretni, neki kupuju sada Alibabe, dionice nismo uzeli, Facebook, Apple i tako dalje. Ja vjerujem da će Skyway kompanija imati dovoljno jačine, veličine, dovoljno ciljanih projekata koji će dovesti kompaniju na vanjsku burzu i da tamo neće padati cijena nego da će rasti. Ali naravno svako to sam određuje i svako će po svojoj želji izabrati paket odnosno svojim mogućnostima. Ja nikada nisam nikoga nagovarao, i to volim uvijek reći, a i vi znate da imam takav jedan stav, znači ja to koristim, ako želiš probaj, ako ne, opet smo i dalje prijatelji, dakle na svakome od vas je da odluči koliko može i koliko hoće, koliko želi riskirati, koliko želi investirati, to je stvar znači svačije osobne odluke. Postoji jedan mali SkyWay Capital Partner program koji nije obavezan, ali neki ljudi vole ovu poslovnu mogućnosti prenijeti na druge, reći svom bratu, sestri, prijatelju i za, ta, za tu uslugu će vam kompanija dati neku nagradu. Postoji šest poslovnih nivoa od partnera do top eksperta koju možete ostvariti ako želite. Da bi postali partner, vi trebate iz klijenta, kad ste se registrirali besplatno u Skyway Capitalu, kliknuti na partnerski program, prihvatiti uvjete tog marketing plana i vi imate pravo znači, nekoga uključiti. Pojavit će vam se, otvorit će vam se back office u cijelosti, i tamo ćete moći uzeti referal link, poslati nekome ili ga zajedno sa njim registrirati. Napravite odmah i verifikaciju, tako da imate sve odmah riješeno. Ako preporučite nekim ljudima, u prvoj liniji ćete uvijek imati 15%. Dakle, ako je osoba investirala 100 dolara, vi ćete u roku od 5 minuta dobiti 15 dolara na vaš bonus račun. Taj novac možete iskoristiti za kupnju novih dionica, platiti svoju ratu ili ako imate više od 30 dolara, pošaljete na svoj bankovni račun. Konzultant je osoba koja je kupila dionice za 100 dolara i tri osobe je, odnosno dvije osobe je uvjela sa 100 dolara i već dobija 15, 5, 3, 2 i 1% do pete dubine. Ako postanete lider sa 200 dolara vlastite investicije, 2000 u prvoj liniji i 3 direktna, e, direktna partnera sa 200 dolara ili klijenta, znači nije obavezno ni da budu partneri, vi ćete dobivati od 15, 7, 5, 3, 2, 1% do 6. razine. Ako želite postati master, mogu se pohvaliti da... U našoj regiji imamo 10 mastera ovog trenutka i to je sve otprilike malo više od godinu dana rada i to je super zato što postoje ljudi koji ovaj posao ozbiljno prihvaćaju i oni su već jaki lideri i znaju prenijeti znanje i iskustvo na svoje suradnike. Master je ta osoba koja ima 1000 dolara vlastite investicije, 3 direktna lidera i on dobiva do 9. razine. 15, 7, 5, 4, 3, 2 i tako dalje do 9. razine. Ekspert je osoba koja ima 5000 dolara vlastite investicije, 3 mastera, jedan čak ne mora biti direktni, može biti iz dubine i on dobiva do 20. dubine proviziju. Prva linija i vlastita investicija trebaju biti 10.000 ili više dolara. Top eksperta ima 14 trenutno u svijetu. Ima tri direktna eksperta, jedan ne mora biti direktni, znači dva moraju. Dobiva od 17, 7, 5, 4, skroz do 24. dubine. Osim tih bonusa, top eksperti dijele 1% ukupnog mjesečnog prometa Skyway kompanije. A, to je negdje oko 5-6 dolara, znači dobiju ekstra bonusa. Evo imamo još nekoliko minuta. Ako vi radite aktivno ovaj posao i imate jednu osobu koja je uplatila pet rata, recimo želi što prije otplatiti paket ili pet investitora koji su platili jednu ratu, vi ćete osim vaših 15% dobiti još jedan nagradni bonus od 1% na prvu liniju. Sa 10 direktnih dobivate 2%, a sa 20 direktnih dobijate 3%. Dakle 18% na sve direktne suradnike. Osim toga, na sve one u početku ćete dobiti unatrag kao da ste prvi dan imali 18%. Tako da je kompanija stvarno fair, bonusi se obračunavaju trenutno, kada vam neko uplati u grupi, vi ćete između minute i pet minuta dobiti izvještaj na mail da vam je taj, ta osoba, taj investitor uplatio taj iznos i da ste dobili na njega recimo 15%. Uh, ovaj webinar se održava svaki ponedjeljak u 20 sati. Uh, ja predlažem Tončiju da se javi svom sponzoru poslije uh, predavanja, uh, poslije webinara, pa da se informira, a svaki ponedjeljak u isto vrijeme u 20 sati održavamo. I... Uh, Trudimo se dati svu informaciju što se tiče Skyway poslovnog plana, kompenzacijskih plana, informiramo vas o svim novostima i naravno imamo i offline seminare koje ću objaviti u našoj Facebook grupi, tako da možete biti prisutni uživo. Ovaj mjesec se planira Čakovec, Zagreb, Rijeka, Ljubljana, Subotica, Osijek i Beograd. I naravno Beč, ne svim izostaviti, to ćemo objaviti sve. Svi ovi seminari i webinari su službeni, dakle ja ih prijavljujem u Skyway Capital, zato i radimo slike, jer i slike postavljamo, znači sve je službeno, zvanično, na taj način pokazujemo koliko radimo, što radimo i kako to sve funkcionira, tako da nas oni mogu i savjetovati dalje. Evo, prošlo je vrijeme večerašnjeg webinara, zatražit ćemo je onaj prošli jer Marija nije stavila, a nadam se da će ovo isto uskoro biti na youtube tako da možemo podijeliti onima koji ne mogu zajedno s nama online slušati. Ja vam se zahvaljujem, želim vam puno uspjeha. Ne dajte se nagovoriti na nešto, sami odlučite. Ono što vi odlučite danas, to će biti točna odluka, pa makar i loša bila ili dobra, ali to će biti vaša odluka i vi ste kreator svoje budućnosti, znači slušajte prvenstveno samoga sebe. Hvala vam lijepo što ste poslušali i želim vam i dalje ugodnu večer.